Od 31 izborne liste u 3. izbornoj jedinici, na njih čak 14 nositelji prvi na listama ne žive na području te izborne jedinice. Istaknuo je nositelj liste stranke Hrvatski rast Ladislav Ilčić na predstavljanju kandidata u Varaždinu, te dodao. Dakle, oni dolaze ovamo samo mjesec dana prije izbora da pokupe glasove. Jasno je da oni nemaju niti namjeru zastupati ljude, Varaždince, Međimurce, Zagorce, jel? Taj izborni zakon koji su mogli promijeniti i lijevi i desni, a nisu jer im paše, treba mijenjati. Bez osobne odgovornosti u politici se jednostavno ništa neće mijenjati. Stvarne promjene u politici mogu donijeti samo novi ljudi koji su dosad pokazali da su pošteni, pametni i sposobni. I ekonomska kriza pokazala je kako nije posljedica nedostatka struke, nego posljedica nedostatka ljudi s čvrstim i jasnim sustavom vrijednosti. Tek uz takve ljude struka može pronaći smisao i biti uspješna, kažu u Hrvatskom rastu. Moje iskustvo iz gospodarstva naučilo me da uspješnost svake organizacije, bez obzira da li se radi o poduzeću ili državi, ovisi isključivo o kvaliteti i sposobnosti ljudi koje je vode. Sad, političari proteklih godinama nisu se baš iskazali uspješni na tom polju. Jedan od tih primjera je recimo država, odnosno državna uprava sama, koja bi trebala stvarati poticaje gospodarstvu i poticati gospodarstvo na razvoj, a ne služiti za uhljebljivanje državnih, odnosno političkih kadrova i podobnika. U Hrvatskom rastu tvrde, svejedno je li riječ o lijevom ili desnom bloku, jer takvi primjeri postoje na obje strane. Nažalost, to je velika kočnica gospodarstvu koju Hrvatski rast može otkočiti. Hrvatska mora prestati biti država trgovačkih centara i mora se okrenuti visokoj zelenoj tehnologiji, domaćoj proizvodnji i domaćoj poljoprivredi. Te promjene ne mogu donijeti isti ljudi koji su u svojim postupcima doveli do katastrofalnog stanja u državi. Upravo Hrvatski rast, dodaju, ima ljude koji su sposobni, odgovorni i neopterećeni političkim lobijima.